Thank you.
priatelia, dámy a gospodo, dobrodošli na koncert pod názvom Antológia Krvačíka Polomne na Borešej hlade. S nama sú večera studenti i profesore z učilišnog diplomskog studija Tamburaško Mijenče pri Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku i to sa odsjeka za instrumentalne studije. Pa pozdravimo još jednom pljeskom. Ovaj koncert rezultat je projekta Antologija Hrvatske komorne tamburaške glazbe, kojim je cilj poticanje i promocija kulturno-umjetničkih sadržaja u organizaciji studenata, kao i očuvanje skladbi hrvatskih skladatelja. Za razliku od skladbi posvećenih tamburaškom orkestru, ovo su skladbe koje se rijetko izvode, a pisane su za manje tamburaške sastave od terceta do seksteta. Glazba pisana za manje komorne tamburaške sastave podsjeća na same početke tamburaškog muziciranja, kada je orkestralno, ali i solističko muziciranje na tamburi bilo tek nešto što će se dogoditi u budućnosti. Stoga, uživajte večeras u skladbama za tambure koje nas vraćaju u neko prošlo vrijeme. Na početku smo čuli dvije skladbe skladatelja Kamila Polba, Zadnji traci i dijela za tamburaški kvartet i melodija za tamburaški kvintet. Dijela su to skladatelja koji je rođen 1887. godine u Okučanima, a umro 1965. u Virovitici. Kao vrstan orguljaš vodio pjevačke tamburaške zborove, a dio svog skladateljskog opusa posvetio je tamburaškoj glazbi. Na redu su tri skladbe za tamburaški kvartet i jedna za tamburaški tercet. Thank you.
samo za naše izvođače. U drugom dijelu koncerta prvo smo čuli kompoziciju Proljetna pjesma skladatelja Vladimira Josipa Hafnera. Riječ je o osječkom kompozitoru s prijelaza na 21. stoljeće, koji je, iako je umro sa samo 21 godinom, ostavio bogat trag na tamburaškoj glazbi, a spomenuti tecet je samo dokaz toj činjenici. Zatim smo čuli skladbu Zvečer, Vinka Vodopiveca, predivu Anzelma Canjuge i Djevojačke sanje Josipa Andrića, poznatog tamburaškog autoriteta koji je smatrao da svaki instrument, pa tako i tambura, vrijedi samo onoliko koliko i literatura stvorena za njega. Upravo je to razmišljanje vodilo naše izvođače kada su slagali večerašnji program, u nadi da vama, draga publiko, predstave onaj dio tamburaške literature koji još niste čuli. Slijede nam tri tamburaška kvinteta u kojima skladatelji vješto proširuju zvučnu sliku komornog tamburaškog sastava. Poslušajmo skladbe U ljetnoj noći Vladimira Josipa Hafnera, Na drežnik gradu Josipa Andrića i Na dvorskom plesu Pere Gutovca. Uživajte.
Ako vam dosadašnji skladatelji nisu bili naročito poznati, za sljedeća dva ste sigurno čuli. Riječ je o Siniši Leopoldu i Boži Potočniku. Veliki skladatelji opus posvećen na tamburama prepoznali su i tamburaši i publika, pa su njihove skladbe često na program tamburaških koncerata. Nije zato nikako čudo da će večerašnji zanimljivi program naši gosti zaključiti s četiri skladbe ova dva kompozitera, i to onima koje su pisane za tamburaški sekstil. Bisednici, Braču, Bugari i Basu, pridružit će se i E-Brač i tamburaško čovo. Slušat ćemo ples proljetne klatice Siniše Leopolda te veselu maslačak, Da pukneš od smijeha i tri sličice Bože Potočnika. Uživajte dalje i pozdravimo još jednom naše izvođače. Thank you.
Hvala vam, dragi posjetitelji, i doći ćete nam opet ako nam dođu i oni da ih ugostimo.